na vlasti nekih gradova i županija. Problem je u tome što ljudi ne shvaćaju, ako u jednoj metropoli i gradu Zagrebu koji ima najveći proračun, se može ovakav mjerak se zove priuštiti i na ovakvom mjeri se može raditi istraživanja da ljudi i drugi gradovi u interesu, ne, znači oni ljudi koji su ih financirali i ona politika koja ih je financirala dok su se zove trgali ograde po cvjetnom naselju. Pa mi još nismo podigli tužbe ni nećemo dok ne dobijemo neisplaćenu plaću. Kad ne isplati plaću, idemo u vršiti grad. To je ono što mi planiramo. Kako vas usmjeri?